Vjerojatno i zbog otkrivanja korupcije pri gradnji autocesta, Hrvatska je za 5 mjesta napredovala na ljestvici percepcije korupcije. Unatoč tome nalazi se na 57. mjestu od 177 zemalja. A slaba je utjeha što su od Hrvatske lošije zemlje u regiji Slovačka, Rumunjska i Grčka. Više detalja donosi Sanja Četipović. Nastavljeno je suđenje umirovljenom generalu Mladenu Kruljcu i još 5 koje se tereti za malverzacije sa zemljištem teške 58 milijuna kuna u općini Sibinj. Tko je platio vojnu inženjeriju da gradi cestu bez pismene zapovjedi, sada pokušava pojasniti svjedok Ivan Babić. Ja nisam odlučivao, ali koliko vidio troškove Hrvatska vojska podmirila za 30. inženjersku. No suđenje za ovu, kao ni ostale afere, Hrvatskoj nisu bile dovoljne da se podigne više na ljestvici percepcije korupcije. Istraživanje Transparency Internationala svrstalo ju je na 57. mjesto. Borba protiv korupcije nije dovoljno jaka. Naprosto Hrvatsku vladu ili vladu Republike Hrvatske ne bi smio zadovoljiti porast od 2 poena i skok od 5 mjesta, jer to naprosto nije dovoljno. Zbog toga što je planom Kukuriku koalicije nama obećano društvo bez korupcije. Svjetski prosjek iznosi 43, dok je Hrvatska skupila 48 bodova. Bivša premijerka smatra da zahvaljujući pregovorima s Europskom unijom sada imamo bolje zakone, ali treba ih provoditi. Jedan od zakona za suzbijanje korupcije je i onaj o pravu na pristup informacijama. Za ured povjerenice, kaže Kosor, vlada nije osigurala dovoljno novca. Ja sam predložila povećanje tih sredstava za 100%, dakle za nekih 1.300.000 kuna. Ako vlada to sutra ne prihvati i ne odobri, onda će biti jasno kakvo stajalište vlade u tom smislu. A takvih problema nemaju Danska i Novi Zeland, dvije najmanje korumpirane države. Na ljestvici od 0 do 100 skupile su 91 bod. Posljednje pak mjesto 177 sa samo 8 bodova dijele Afganistan, Somalija i Sjeverna Koreja. Najveći pomak od zemalja u regiji imale su Crna Gora i Srbija, koje su još uvijek iza Hrvatske, no napredovale su više od nje, dok se rast korupcije bilježi u Sloveniji, Albaniji i na Kosovu.